Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli natrag na moj kanal Ekstra Scena, vaš izvor za najnovije vijesti u aktualnim turskim serijama i glumcima. U novim epizodama serije Manet fatalna ljubav. Biće jako sretnih vijesti. Nakon loših dana, zapuhaće vjetar sreće. Iako su životi Jamana i Seher praćeni teškoćama, to se neće nastaviti ovako, jer sudbina će ponovo spojiti njih dvoje. Zahvaljujući snažnoj povezanosti, sve će biti u redu, gledat ćemo ih zaljubljene. Naravno, to se neće dogoditi, odmah. Njihov brak koji je bio formalnost, postaće stvarnost. Stoga postoji velika vjerovatnost da će Seher ostati trudna i doživjeti veliku radost. Zbog toga, nakon što Jaman i Seher dobiju dijete, za njih će započeti novi život. Zajedno će prevladati sve prepreke, čisteći svoj život od loših ljudi. Svoje mišljenje ostavite mi u komentare. I naravno, i za još više informacija, ostanite uz moj kanal Ekstra Scena. Veliki pozdrav!